Dakle, Split je poznat kao grad kojeg nesi ljepota i zbog toga je zapravo najbolje doći onda u kuću koja je mnogim ljepoticama u Splitu pomoglo da izgledaju još ljepše. Da, na pravo mjesto ste došli. Evo nudimo i hotelske sobe, znači to je zdravstveni turizam. Dole imamo salon i dentalnu kirurgiju imamo, oralni kirurg će tu raditi. Znači možete i zube, mekove kompletni. Znači smještaj, 3 dana vam je dovoljno doći, srediti lice, napraviti molding maska, peeling sa kiselinama koja će biti malo veća opekotina, onda se to malo koža ljušti. I 3 dana vas mi njegujemo, tu imate doručak, tu imate masaže, tu imate sve. Odlično, savršeno. Baš sam radila nešto sa Borisom Kosmašem koji je inače poznat po makeoveru, tako da mu moram reći između ostalog da bi mogao doći malo i posjetiti što ste vi novo pripremili. Ja vas sve pozivam, definitivno sve dame koje imaju želju za promijeniti nešto na svome izgledu ili se čisto malo osvježiti, da dođu u posjetu vama ovdje u Split. Na primjer, trajna šminka koja zahtjeva 2 dana budete natečeni. Onda imamo karboksiterapiju, laserski tretmani, masaže, to je najbolje, oklagije, sada najnovije ovo za mršavljenje, karboksiterapija za noge, za celulit, lipolaseri, laseri visoke snage za trajno skidanje dlačica. Naša doktorica super radi, ekipa je tu, hidrokolon imamo, čišćenje crijeva, znači kompletno dođete od glave do pete se sredite. To je onako lijepo jedno 10-20 godina manje, nakon toga sve pršti od pozitivne energije i pozitivnih komentara svih onih koji vas vide nakon 2-3 dana provedena ovdje u kući ljepota. I to je nama cilj. Dobro, ja definitivno mogu samo reći, ja ću morat nešto izabrat, a što ću izabrat, to ćete vidjeti. That's why I'll always be around. You are the apple of my eye, baby. Forever you stay in my heart. You must have known that I
kažete? Nela, daj gospođi kavu jednu. Viš, ovako bi ti bilo... Kavu jednu, kavu. Ne, za šinjarinu, gospođu. Znači, hoćete kavu sa mlikom ili... Može. Viš, ovako kako ja potrebam.